Mještani nekoliko livanjskih sela okupili su se na mirni prosvjed kako bi spriječili prolazak teških strojeva na lokalitet Krivića Gaj, gdje je planirano, kako tvrde, ilegalno vodocrpilište. Međutim, mirni prosvjed je u jednom trenutku eskalirao u sukob mještana i policije. U trenutku kad su mještani zajedno sa svojim odvjetnikom koji zastupa njih ispred udruge građana pokušali komunicirati sa policijom ili sa bilo kim od predstavnika, uručiti im 250 potpisa sa svojim zahtjevima na mirnom prosjedu i u početku u trenutka su žene počele pjevati, policija je bez ikakvog razgovora, bez pokušaja da se iskomunicira cijela situacija, brutalno prgla, pogazila žene. Ljude su priveli i žene su priveli, znači starije žene loše zdravstvenog stanja, što ja nisam zapamtio da se ikad dogodilo na ovim prostorima. Naš kolega, evo Mirko Krivić, još je dobio batine i pretukli se u policijskoj postaji, završio na intenzivnoj njezi. Nakon dramatičnog sukoba policije i prosvjednika, liječničku pomoć je zatražilo 9 osoba. Od tih 9 osoba, jedna osoba je dovedena od strane policije, dok je 8 osoba samostalno se došlo javiti na hitnu medicinsku pomoć, gdje su naveli neke određene ozljede koje su zadobile u samom prosvjedu. Osoba koja je dovedena u pratnji policije je navela ozljede prsnog koša, te je nakon pregleda upućena na daljnju obradu. Išla je na rengen gdje su učinjeni razni snimci, te je poslana na pregled kirurgu i nakon pregleda kirurga osoba je zadržana na bolničkom liječenju. U policiji pa kažu kako su ih prosvjednici ometali u obavljanju službene dužnosti, odnosno u osiguravanju privatnom investitoru neometano obavljanje istražnih radnji na lokalitetu Krivića Gaj. Da bi u jednom momentu prilikom pružanja te same asistencije jedan broj građana metao, znači policijske službenike, u obavljanju svojih službenih radnji na način da su naguravali policijske službenike, nakon čega je od strane policijskih službenika 6 osoba privedeno u policijsku postaju Livno. Dolaskom u policijsku postaju Livno, od ovih 6 osoba, 3 su zatražile liječničku pomoć, te su odvezene u dom zdravlja u Livnu, gdje im je ukazana ljepša pomoć, tim da je jedna osoba od te 3 osobe upućena u županijsku bolnicu Livno na dalje liječenje. Spor mještana i investitora oko izdavanja koncesija traje još od 2006. godine, od kada su mještani nekoliko livanjskih sela u strahu da će ostati bez pitke vode. Odvjetnik Ivan Prskalo, koji zastupa 250 mještana, kaže kako je mještanima 2012. godine zbog jedne bušotine smanjen dotok pitke vode za 50%. Zbog cijelog slučaja, kaže Prskalo, priprema kaznene prijave i tužbe protiv odgovornih. Navodi kako je riječ o nelegalnim koncesijama, te da će inzistirati od nadležnih institucija da provedu novi postupak dodjele koncesija po zakonu i s javnom raspravom koja je, tvrdi, u ovom slučaju izostala.